Boja. Kada bijela zraka svjetlosti uđu u naše oko, mi ju doživljavamo kao boju. Ovom pojavom su se tijekom povijesti bavili mnogi znanstvenici, pa su tako nastale brojne teorije o boji. Međutim, zbog jednostavnosti i boljeg razumijevanja, mi ćemo se ovdje baviti osnovnim stvarima koje trebamo znati o boji kao likovnom elementu. Možda ste u osnovnoj školi radili ovaj jednostavni eksperiment vezan uz svjetlost i boju. Zrak u svjetlosti usmjerimo kroz višestranu prizmu u kojoj će se ona razlomiti i raspršiti na ono što nazivamo spektrom boja. Na sličan način spektar boja nastaje u našem oku, jer je ono poput prizme. Radi jednostavnosti učimo da se spektar može svesti na 6 boja, čijim međusobnim miješanjem dobivamo i sve ostale boje. Ovih 6 boja dijelimo na primarne i sekundarne. Primarne, osnovne ili boje prvoga reda su crvena, žuta i plava. Kada ih međusobno miješamo, dobivamo sekundarne boje, a to su zelena, narančasta i ljubičasta. Kada bismo nastavili miješati primarne i sekundarne boje, dobili bi tercijarne, poput crveno-narančaste ili narančasto-crvene. Mi likovnjaci bolje pamtimo kada si nešto dočaramo vizualno i zato ajmo ovaj spektar boja prikazati grafički. Prvo ćemo primarne boje prikazati u obliku trokuta koji zajedno čine piramidu. Imamo žuti, plavi i crveni trokut. Zatim sa svake strane dodajemo po jednu sekundarnu boju. Sa strane žute i plave dodajemo zeleni trokut. Sa strane žute i crvene dodajemo narančasti, a sa strane crvene i plave ljubičasti trokut. Sada oko ovih 6 boja napravimo kružnicu i prebacimo ih na nju. Svaka boja će biti na mjestu gdje vrh njenog trokuta dodiruje kružnicu. Na svim ostalim dijelovima kruga između boja će nastati njihove nijanse. Tako ćemo primjerice od vrha narančastog do vrha žutog trokuta imati različite nijanse od žuto-narančaste do narančasto-žute. Po istom principu će nastati nijanse između svih ostalih boja. I evo ga, ovo je naš spektar boja. To se u teoriji zove Ostwaldovim krugom boja, prema njemačkom kemičaru Wilhelmu Ostwaldu. Što se tiče miješanja boja, postoje dva načina. Jedno je mehaničko ili suptraktivno, to je ručno miješanje boja. Drugo je optičko ili aditivno, to je miješanje boja u našem oku. Ranije smo govorili kako spektar boja dijelimo na primarne i sekundarne, ali imamo još nekoliko načina kako ih možemo podijeliti. Primjerice na tople i na hladne boje. Naravno, boje same po sebi nemaju različitu temperaturu. One nisu zapravo tople ili hladne, ali ih naše oko može tako doživljavati jer ih povezuje sa određenim prirodnim pojavama i doživljajima. Tako će nas crvena i žuta asocirati na vatru i sunce, a zelena i plava nas mogu asocirati na vodu i led. Operacijske sale u bolnicama su često plave ili zelene zato što ove boje djeluju umirujuće. Boje još dijelimo i na kromatske i akromatske. Kromatske su zapravo sve boje sunčevog spektra, sve one šarene boje. Akromatske su one boje koje nisu u sunčevom spektru. To su bijela, crna i sve nijanse sive. Ovdje postoji mala kontradikcija jer bijelu, crnu i sivu nazivamo nebojama. Dakle, to su boje koje nisu boje. Ljudi su čudni. Ove akromatske neboje nam mogu poslužiti za potamnjivanje i posvjetljavanje kromatskih boja. Miješanjem kromatskih i akromatskih boja nastaju takozvani tonovi. Ton je količina svjetlosti u boji. Ako nekoj boji dodajemo bijelu, onda ju činimo svjetlijom, a ako joj dodamo crnu, činimo ju tamnijom. Međutim, ako boji dodamo sivu, onda ona postaje tamnija, ali gubi i na svojoj čistoći. To se zove degradacija boje. Slikari su kroz povijest različito koristili boju. U tradicionalnom slikarstvu se za prikaz volumena koristilo tonove. Miješalo se kromatske i akromatske boje za prikaz svjetla i sjene. To nazivamo tonskom modelacijom. Početkom 20. stoljeća slikalo se čistim kromatskim bojama bez miješanja sa akromatskim. Sjene su bile hladnijih boja, svijetli dijelovi toplijih, ali bez miješanja sa bijelom, crnom ili sivom. To nazivamo kolorističkom modulacijom. Pogledajmo sada naše ključne pojmove iz ove teme o boji.
Za kraj je još potrebno spomenuti kako boje mogu različito djelovati ovisno o tome u kojoj količini i u kakvim odnosima ih koristimo na našoj slici. To nazivamo kontrastom boja. No, ovaj video je već dovoljno dugačak, pa više o ovome pogledajte u našem videu o kontrastu, ako želite. Toliko od mene za sada, nadam se da vam je ovo bilo korisno i barem malo zanimljivo. Ako je, onda se nadam da se vidimo u sljedećem videu. Ako želite, ne morate, bilo bi lijepo da pogledate, ali kako vi hoćete. Prema njemačkom kemičamu, da. To je to je boja.